Prije svega, dozvolite mi da istaknem kako Europska unija sigurno nema ingerencije nad unutarnjim ustrojem u Republici Hrvatskoj, no s druge strane, ono što su i kolege župani rekli, ovaj sustav je potrebno transformirati. U vrijeme kada su županije formirane, župani su imali i ulogu državne uprave na svom teritoriju, danas je to potpuno odvojeno. Fiskalni kapaciteti županija su premali i oni ovakvi u ovom obliku dugoročno sigurno ne mogu opstati. Gospodine Miletiću, konkretno, jeste li vi za ukidanje županije i podjelu Hrvatske u regije ili mislite da je dovoljno smanjiti broj županija? Mislim da je potrebno radikalno decentralizirati Republiku Hrvatsku. Mislim da govorim uvijek o formi, manje o sadržaju, a upravo je sadržaj bitan. Da li će se to u buduće zvati regija ili županija, bitno je da ona ima ovlasti kojima može upravo provoditi svoje politike na lokalnoj razini. Danas su županije u tom smislu doista podređene, imaju manje proračun od svojih većih gradova i prema tome potrebno je naprosto decentralizirati Republiku Hrvatsku jer smo nakon Grčke najcentraliziranija država u Europi. U Hrvatskoj se svi slažu da treba racionalizirati sustav državne uprave, no pitanje je po kojem kriteriju? Pa mislim da bi prvi osnovni kriterij trebao biti ekonomska neovisnost, odnosno ekonomska održivost. No moramo isto tako voditi računa o povijesnom nasljeđu, o našem kulturnom identitetu i u tom smislu mislim da je nemoguće razgovarati samo o veličini, o samim brojevima, jer ako pogledamo razvijene europske zemlje, tada možemo naći primjere dobre prakse gdje su decentralizirane države puno, puno uspješnije, a imamo različitih primjera gdje i regije, kao na primjer Valle d'Aosta na sjeveru Italije, od samo 120 tisuća stanovnika ima status autonomne regije. Vi se ne bojite jer je Istra izgradila svoj identitet i u bilo kojoj podjeli ona neće biti zakinuta. Upravo zato vama neki župani zamjeraju što zagovarate reformu državne uprave. Što im odgovarate? Pa mislim da svi župani žele veće ovlasti, žele veću mogućnost rada i više alata kako bi mogli sprovoditi svoj posao u djelo. Za regionalni identitet Istre su prije svega zaslužni i vrijedni Istrijani, ali mislim da je Istarska županija u proteklom razdoblju pokazala kako se i sa ograničenim resursima može razvijati, kako se može brendirati poljoprivreda, kako se može koristiti puno značajnije predpristupna tada sredstva Europske unije, ali kako jedna regija može razvijati međunarodnu suradnju i biti priznata u cijeloj Europi.